Razgovaram sa zapovjednikom 151. Samoborske brigade, brigadirom Josipom Mahovićem. Gospodine Mahović, recite nam, od kada do kada je gospodin Krešo Beljak bio pripadnik Hrvatske vojske, odnosno vaše brigade? Od 3. mjeseca do 7. 92. Hoćete reći od 23.3.1992. Nisam siguran u taj datum. 12.7. Tako je, siguran sam da je bio do 12.7. a dalje je bio 23.3. ili 27.3. ne znam, ali znam da je negdje u 3. mjesecu došao. Moramo bi provjeriti te podatke da bi vam mogao reći točan datum, a mislim da je bilo 23. ili 27.3.1992. do 12.7.1992. Hoćete reći da Krešo Beljak nije sudjelovao u borbenim operacijama? Pa nije trebao. Jer nije bilo. Kao što znamo, nakon potpisivanja Sarajevskog primjera 3. siječnja 92. Borbena djelovanja u Hrvatskoj su se svela na sporadična puškaranja i u principu možemo slobodno reći da je zapravo domovinski rat, odnosno borba u ratu sa 3. siječnja 92. stala, a sve kaj je bilo poslije toga su bile neke vrlo ograničene ili skoro minimalne akcije s jedne i s druge strane. Znači, Krešo Beljak je bio naš pripadnik puna 3 mjeseca, možda i više, ali nije imao prilike na to. A recite nam, imate li saznanja o navodnom njegovom učestvovanju u hrvatskim odbranim snagama ili popularno rečeno HOS? Samo toliko koliko se govori u javnosti. Zato bilo jedno večernje ili jedno noć. Samo toliko, ne znam ništa. Hvala vam, gospodine brigadiru. Naše